da se pozove pacijente da se možda malo više sami uključe kada trebaju preglede upravo zbog ove sad cijele Absolutno. Situacije. Pa to čitavo vrijeme. Mogu li se osloniti na sustav u potpunosti sad u periodu? U ovom trenutku mogu. Dakle, uvodimo, revidiramo postojeće nacionalne programe koji spašavaju živote i spašavaju glavu. Smrtnost od raka dojke upravo zbog takvog jednog nacionalnog preventivnog programa se smanjio za 24%. Nevjerovatno dostignuće i čestitam svim onim ženama koje su odlaskom na taj mamografski pregled spasili sebi i život i smanjili i troškove u konačnici liječenja. Ali mamograf ovdje baš ne radi, mislim. Evo, dobro pitanje. Drago mi je da ste ga apostrofirali i mogu reći i zahvaliti ministru Berošu, jer upravo zahvaljujući Ministarstvu zdravstva, naporima Vlade i uprave bolnice, jučer je novi mamograf ušao u prostor Kliničke bolnice Merkur. Super, to je dobra vijest, budući da na stranicama Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje još nije ažurirano to, jer kada se idete naručiti za mamografiju, još uvijek je podatak da se ne može obaviti ovdje. Još uvijek se neće moći određeni period dok ga ne pustimo u pogon, znate sami, to su neke tehničke stvari koje moramo odraditi, ali aparat je ušao u bolnicu, sad je stvar prilagodbe prostora i ovoga puštanja u pogon i čim bude u punoj funkciji, naravno, dok se zadovolji svi tehnički kriteriji, bit će naravno i na stranicama HZZO-a kao i na našim web stranicama omogućeno naručivanje. Još samo vezano za radove ravnatelju, budući to niste rekli na početku, kada vi očekujete povratak pacijenata ovdje, dajte nam nešto više recite zapravo ovim, sad ovom gradilištu koje smo obišli, što ćete ovdje imati, a da nije bilo ranije? I što će biti s tim krovnim dijelom? Znači, ono što se tiče samih pacijenata, što je rekao ministar Beroš, mi smo ove sve djelatnosti osim hemodijalize i ginekologije zadržali u okviru same bolnice. Ono što naravno sa ovim naravno konstruktivnom obnovom ide i cjelovita obnova. Što to podrazumijeva? Mi smo racionalizirali i grupirali djelatnosti. Do sad samo evo jedan primjer, ovaj doljni kat koji ste snimili. Prije kirurgija imala svoj operacijski blok, ginekologija svoj, urologija svoj, to je sve bilo otorina svoj, cat lab, znači invazivna kardiologija je bila na svom dijelu. Objedinili smo i racionalizirali prostore, naravno pokušavajući i optimizirati i bolje funkcionalno iskoristiti same prostore, kao i dovesti ih na razinu mogućih standarda. Znači, mi imamo zadane okvire ove bolnice, imamo zadane zidove i naravno sa ovim dogradnjom gubimo i određeni dio kvadrata. Vidjeli ste koliko konzumiraju nove nosive ovoga grede, novi nosivi zidovi i sve ostalo. Ali stvarno u potpunosti ćemo podići samu kvalitetu prostora i uvjeta rada, jer kao što znate, Merkur je prva inicijativa za izgradnju Merkura je krenula 24. godine od zagrebačkih obrtnika i tu smo krenuli sa jednom malom ruševnom kućom, jel, koja se onda tijekom godina nadograđivala. U svim tim procesima je nastao velik dio ovoga sadašnjih objekata koji naravno nisu adekvatni današnjim standardima. Ovim zahvatom, ovom investicijom mi ispravljamo sve greške kroz povijest. Jel? Ne sve, ali sve ono što je moguće, jel? I dovest ćemo to u neke razine da stvarno tu bolnicu ponovo bude adekvatna sadašnjem vremenu i potrebama.